Jedan od istaknutijih izvora koji cijeli prostor današnje Dalmacije naziva hrvatskim imenom je poznati arapski kartograf Muhamed al-Idrisi, koji je 1154. nacrtao ogromnu kartu tadašnjeg svijeta, na kojoj je na istočnoj obali Jadrana ucrtao Hrvatsku i nazvao je arapskim imenom Bilad Garvasija, što znači zemlja Hrvatska. Na karti nazvanoj Tabula Rođerijana uočavamo da se Dalmacija sa svojim priobalnim gradovima nalazi unutar zemlje koju kartograf naziva Hrvatskom. Al-Idrisi se smatra jednim od najvećih kartografa i geografa srednjeg vijeka. Ova velebna karta koju je nacrtao dok je radio na dvoru sicilijanskog kralja Ruđera II. Smatrat će se najvjerodostojnijim prikazom svijeta tijekom sljedeća 3 stoljeća. Za nas je posebno bitan njegov opis Hrvatske u dijelu koje se zove Knjiga ugodno putovanje od daleke zemlje, koju je napisao kao popratno štivo, odnosno svojevrsni tumač karte. Hrvatsku prvi puta spominje kada kaže da se zemlja Hrvatska Grvasijah još naziva i Dalmacijom Dalmasijah. Zatim Idrisi nabraja i potanko opisuje gradove istočne obale Jadrana, od Bakra na sjeveru do Dubrovnika na jugu, izričito tvrdeći da se sva ova zemlja koja se proteže obalom Jadrana naziva Hrvatskom iliti Dalmacijom, iz čega jasno proizlazi da su u pitanju sinonimi. Inače, Bakar se u ovom dijelu spominje kao prvi hrvatski grad na sjeveru, dok za Dubrovnik jasno veli da je to posljednji najjužniji grad u Hrvatskoj. Velikosrpski ideolozi izbjegavaju spomenuti ovaj izvor jer je riječ o istaknutom kartografu koji dolazi iz arapskog svijeta. Papska pisma, od kojih ću jedno za nekoliko trenutaka spomenuti, odbacuju kao falsifikate Vatikana, no kod Al-Idrisija šute kao zaliveni jer je riječ o uglednom kartografu koji nije ni bio iz zapadnog svijeta.